Dragi moji vježbači i vježbačice, moji dragi jogeri, evo danas ćemo snimiti jedan sat Hatha Flow joge, obzirom da se ne možemo sastati u našoj dvorani i da ne možemo vježbati zajedno, nije razlog da ne vježbamo svaki za sebe u udobnosti svoga doma. Pa možemo lagano krenuti. Udobno se smjestimo na prostirci. Ako možemo, prekrižimo noge. Izravnajmo kralježnicu. Mekano opustimo disanje. Polako se povucimo u sebe, osvijestimo svoj dah. Sva pažnja usmjerena je na naš udah i izdah. Još jednom provjerimo uspravnost kralježnice, a onda lagano krenimo sa našim dahom. Mekani udah, rotiramo vrat i glavu u lijevo. I izdah, vraćamo glavu u centar. Udah, vrat i glava desno. I izdah, centar. Polako spustimo bradu prema grudnu košu. Udah, vrati glava gore i izdah, mekano unatrag. Udah, potpuno smo uspravni. I uz izdah, bočno nagnimo glavu u lijevu stranu. Udah, izravnajmo vrati glavu i izdah, bočno u desno. Udah, potpuno smo uspravni. I napravimo jedan circle of joy. Opustimo svoje ruke i mekani udah, idemo gore. Protegnimo se snažno i izdah, dlanovi ispred grudnog koša. Udah, stisnimo dlan jedan prema drugom, isprepletimo prste i izdah, daleko naprijed. Udah, visoko gore. Izdah, ruke oko tijela, iza leđa uhvatimo prste i udah, protegnimo grudni koš. Izdah, još jednom naprijed, udah prema sebi i visoko gore. I izdah, lijeva ruka bočno i lagano protegnimo tijelo u lijevu stranu, osjetimo bočni dio tijela. Mekani udah, ponovo smo gore, s obje ruke, ravne kralježnice, izdah, desna ruka bočno i lagano se protegnimo u desno. I mekani udah, ponovo smo gore, s obje ruke i izdah, lagano opuštamo ruke uz tijelo. I polako ustanimo. I prije pozdrava suncu, još par vježbica za osjećanje svoga tijela. Pripremimo ramena i lagano ih rotiramo uz udah naprijed, visoko gore i izdah opustimo. I odostraga udah gore, izdah opustimo i obje ruke zajedno. Udah gore i izdah opustimo. I odostraga udah, okrenimo dlanove van i izdah, polako opustimo ruke oko struka, pa lagano kružimo kralježnicom, odnosno gornjim dijelom tijela oko baze kičme. Noge su potpuno čvrste, samo gornji dio tijela i mekano u drugu stranu. Čitavo vrijeme dišemo dok izvodimo vježbe.
i lagani udah. Potpuno smo uspravni, spojimo svoje stopala, savimo noge u koljenima, obuhvatimo i lagano kružimo koljenima u jednu stranu i mekano u drugu. I polako izravnimo svoje noge, vratimo potpuno uspravan trup i rotirajmo gležnjeve, lijevo stopalo u jednu stranu i lagano u drugu. I desna noga, desni gležan. I suprotno. I polako opustimo i stavimo na početak prostirke za pozdrav suncu. Radit ćemo varijantu pozdrava suncu. Mekani udah, dlanovi ispred grudnog koša. I sljedeći udah, idemo gore. Potpuno se otvorimo. Izdah u pretklon. Udah, vrati glavu gore. I izdah, opustimo. Desnom nogom natrag. I udah. Izdah, opustimo, lijeva noga pored desne, na koljena, grudni koš i trbuh, i udah, leđa gore. Izdah, na čitava stopala. Desnom nogom idemo naprijed, i uz udah, polako gore. Izdah. Pustimo, lijeva noga pored desne, ruke naprijed i mekani udah, podižemo trup. Izdah, opuštamo ruke uz tijelo. Još jednom plavi ispred i mekani udah, idemo gore. Otvorimo se i izdah u pretklon. Udah, vrati glava gore. Izdah, opustimo. Desnom nogom natrag i lagani udah, idemo gore. Izdah, opustimo. Lijeva noga pored desne, na koljena, grudni koš i trbuh i udah, leđa gore. Izdah, na čitava stopala. Desnom nogom idemo naprijed i uz udah lagano gore. Izdah, opustimo, lijeva noga pored desne, ruke naprijed i udah, trup gore. Izdah, mekano opustimo ruke uz tijelo. Lagano se spustimo na prostirku. U položaj šavasane. Polako izbacimo brzinu iz organizma. Lagano smirujemo dah, otkucaj srca. Kad osjetimo da smo se smirili, naše ruke ostaju ili uz tijelo, ili na najdonjem dijelu trbuha i vježbamo puni yoga dah. Znači lagani udah. Punimo svoj trbuh zrakom, osjećamo kako trbuh raste, međurebrani prostor se širi i na kraju grudni koš. I izdah, potpuno izbacujemo zrak iz sebe. Svatko u svome ritmu. Potpuno svjesni svakog udaha i svakog izdaha. A onda se polako okrenimo na desni bok da bismo mogli ustati.
mekano podižemo tijelo i krećemo sa položajem mačke. Idemo lagano na naša koljena i dlanove. I polako krećemo sa položajem mačke. Mekani udah. Sjedali dio gore, kralježnica unutra, vrat i glava gore. Izdah, brada na grudni koš, protegnimo leđa, guramo sjedali dio naprijed. Udah, sjedali dio gore, kralježnica unutra, vrat i glava gore. Izdah, brada na grudni koš, dobro, protegnimo leđa, guramo sjedali dio naprijed. I udah, vraćamo se u položaj paralelan sa podlogom. Idemo lagano na nožne prste i lagani izdah na čitava stopala. Položaj psa sa glavom prema dole. Dobro se protegnimo. Osjećamo noge, leđa. I polako koračamo naprijed dok ne dođemo među svoje dlanove. Opustimo potpuno trup, obuhvatimo rukama struk i lagani udah, vraćamo trup u uspravan položaj. Mekano opustimo ruke i udah, idemo gore. I izdah u preklon. Udah, vrati glava gore. Izdah. Opustimo. Polako idemo do plenka, znači koračamo natrag na nožnim prstima, potpuno paralelni sa podlogom. Chaturanga, uz izdah, polako spuštamo trup prema podlozi i mekani udah, položaj kobre, leđa gore, koljena na podlozi, osjećamo leđa i izdah. Položaj psa sa glavom prema dole. Potpuno protegnimo leđa, kao da guramo prostir kod sebe i kao da nas netko povlači za sjedalni dio. I mekano koračamo naprijed dok ne dođemo među svoje dlanove. Opustimo trup, obuhvatimo rukama struk i polako uz udah. Podižemo trup u uspravan položaj. Mekano opustimo ruke. Osjetimo tijelo. I spremamo se za početnu stolicu. Stopala u širini naših kukova. I lagani udah. Podižemo ruke iznad našeg trupa. I izdah, savijamo noge u koljenima. Na skijaškoj skakaonici, stopala čvrsto na podlozi, osjećamo noge i lagano idemo u twist. Uz izdah, dlanove ispred grudnog koša, udah, rotiramo trup u lijevo i izdah, lakat s vanjske strane koljena. Potpuno osjećamo lopatice, noge, vrat, ramena. I lagani izdah, idemo u pretklon, opustimo svoje dlanove i lagano uz udah ispružimo noge, oslobodimo napetost u nogama, potpuno se opustimo. A onda lagano uz izdah, idemo obrnutim smjerom, savimo noge u koljenima. Mekani udah, ruke iznad trupa, položaj stolice. I izdah, dlanovi ispred grudnog koša. Udah, rotacija u desno. I izdah, lakat s vanjske strane koljena. Pogled preko desnog ramena. Mekano se opustimo u položaju. I lagani izdah, opustimo trup, dlanovi pored stopala i udah potpuno, ispružimo svoje noge. Osjećamo točke
i za koljena potpuno izbružimo noge, listove, obuhvatimo struk i lagani udah, podižemo trup u uspravno položaje. Polako obuhvatimo ruke iza na bazi kralježnice kako bismo izvili tijelo natrag. Mekani izdah, izvimo tijelo natrag, pogled ravno gore. Ne blokiramo energiju u vratu i grlu. I udah, potpuno smo uspravni. Opustimo svoje ruke. Osjetimo centar svoga bića. I ulazimo u položaj ravnoteže, a to je drvo. Stojimo potpuno stabilni. Osvijestimo lijevo stopalo na podlozi i desnu nogu namjestimo gdje nam danas paše. Ili uz gležanj, ili uz list, ili gore uz našu preponu, ili stopalo na bedro. Otvorimo ruke i lagani udah, ulazimo u položaj. Protegnimo se visoko i izdah, opustimo ramena. Osjećamo potpuni balans, stabilnost. Dah duboko u trbuhu i lagani udah, idemo gore i izdah, polako opuštamo ruke uz tijelo, izlazimo iz položaja, vraćamo svoje stopalo, oslobodimo napetost u koljenima i vratimo se potpuno smireni u svoj centar. Dah je duboko u trbuhu. I polako idemo u položaj drva na desnoj nozi, namjestimo lijevu gdje nam paše, uz gležanj, uz list, uz bedro ili potpuno gore. Osjetimo centar i mekani udah, ulazimo u položaj. Protegnimo se i izdah, opustimo ramena. Potpuno stabilni i čvrsti u svome centru. Svjesni daha. I lagani udah, izlazimo iz položaja, ruke gore. I izdah, polako zaokružujemo svoju auru, opuštamo svoje ruke i ramena, vraćamo svoje stopalo, oslobodimo napetost u koljenima i vratimo se polako na početak svoje prostirke. Obuhvatimo rukama struk i mekano uz udah podižemo desnu nogu visoko ispred nas, napravit ćemo početni položaj trokuta. I lagani izdah, desnom nogom, iskorak, natrag. Potpuno ispružena koljena, lagano otvorimo svoju zdjelicu. Lijevo stopalo potpuno rotirano u lijevu stranu, desno pod 45 stupnjeva. I polako uz udah otvorimo ruke u širini ramena i mekani izdah. Idemo tijelom bočno u lijevo i polako ulazimo u početni trokut. Spuštamo dlan s unutarnje strane našeg stopala, desna ruka visoko gore i pogled prema njoj. Potpuno osjećamo bočni dio tijela, zdjelicu. I polako uz udah. Vraćamo potpuno uspravan trup i lagano ulazimo u junaka, znači mekani izdah. Stavimo lijevu nogu u koljenu, desna ruka pored lijeve i obje ruke visoko gore. Osjećamo tijelo, potpuno ispruženu stražnu nogu i lagani izdah. Ulazimo u strijelca, rotacija u desnu stranu, ruke u širini ramena. I pogled u lijevo, smireni u dahu.
I lagano ulazimo u varijantu trokuta uz izdah, savimo desnu ruku, lijevu ruku položimo je na našu nadkoljenicu i udah, desna ruka visoko gore. Ako osjetimo da možemo, idemo dublje uz izdah, desnom rukom preko naše glave. Potpuno se protegnimo, osjećamo zdjelicu i kuk, čitavu nogu, bočni dio tijela, ruku. I lagano uz izdah, pogled prema stopalu. Polako spuštamo oba dlana pored stopala, ispružimo svoju nogu i vratimo stopalo u centar. Mekano puštajući trup u centru. Položaj raširene štipaljke. Dišemo u položaju. Potpuno svjesni kralježnice, nogu, opuštenog tijela. I polako se oslonimo na dlanove i lagani udah, vrati glava gore. Pa ćemo desnom rukom probati uhvatiti lijevo stopalo sa vanjske strane. I lagano uz udah, lijeva ruka, visoko gore. Potpuno protežemo noge i leđa. Radimo na fleksibilnosti naše kralježnice. I mekani izdah. Vraćamo dlanove najprije u centar, opustimo trup. Pa uz udah vrati glava gore i lijevom rukom hvatamo desno stopalo sa vanjske strane. I mekano uz udah, desna ruka visoko gore. Potpuno osjećamo stražni dio tijela. I lagani izdah. Vraćamo dlanove u centar, opustimo trup. Pa uz udah vrati glava gore, dlanovi na podlozi. Polako rotiramo lijevo stopalo u lijevo. Dlanovi pored. I mekano uz izdah. Desna noga pored lijeve. Potpuno se opustimo. Obuhvatimo rukama struk i lagani udah. Podižemo trup u uspravan položaj. Ruke ostaju oko struka. I mekano uz izdah, samo vrati glava unatrag. Pogled gore. Udah, potpuno smo uspravni. Stavili na desnom stopalu i lagani udah, lijeva noga visoko gore. I ulazimo u početni trokut, znači uz izdah, lijevom nogom iskorak natrag. Potpuno ispružimo koljena. Vratimo strup u centar i lagani udah, ruke u širinu ramena. I polako uz izdah trupom u desno i polako spuštamo trup u desnu stranu. Pogled gore. Ja ću se samo okrenuti. Polako ulazimo u junaka, uz udah podižemo trup potpuno uspravan, lagano lijeva ruka prema nozi, stavimo nogu u koljenu i uz udah ruke gore. Znači desna noga savijena u koljenu, zdjelica lagano prema njoj. I lagano uz izdah idemo u strijelca, rotacija u lijevu stranu. Potpuno otvorimo ruke u širini ramena i pogled u desno. Rotirajmo dlanove prema dolje. Osjećamo tijelo. A onda polako uz izdah savimo desnu ruku u laktu. Spuštamo je na našu nadkoljenicu i uz udah lijeva ruka visoko gore. Osjećamo bočni dio tijela i čitavu kralježnicu. I idemo još dublje. Uz izdah, rukom preko naše glave koliko možemo. Izravnajmo lakat, prste na ruci.
I mekano uz izdah, pogled prema stopalu. Lagano opustimo dlanove pored stopala i spružimo koljeno. I probajmo se vratiti u centar, znači stopala naprijed. Mekano uz izdah, opuštamo trup u pretklonu. Polako dlanove isprepletimo, odnosno prste isprepletimo na bazi kralježnice. I mekani udah, podižemo ruke iznad naših trupa, iznad glave, pazimo na ramena, na laktove. Potpuno osjećamo svoje tijelo. I lagani izdah, vraćamo ruke na bazu kičme, potpuno između stopala. I udah, vrati glava gore, leđa gore. Rotirajmo ponovo lijevu nogu u lijevu stranu, dlanove pored noge i desna noga pored lijeve. Potpuno se opustimo u pretklonu, obuhvatimo rukama strup i lagani udah, podižemo trup u uspravan položaj. Zdjelica mekano naprijed i uz izdah vrati glava unatrag. Udah, potpuno smo uspravni. I polako opustimo svoje ruke. Kad budemo spremni, mekani udah, obje ruke visoko gore. Protegnimo se i izdah dlanovi pored stopala. Ako možemo, svojim dlanovima obuhvatimo pete sa vanjske strane stražnje i privucimo tijelo prema našim nogama. Dobro protegnimo kralježnicu. A onda lagano opustimo dlanovi pored stopala i stopalima koračamo natrag do plenka. Znači na nožne prste, paralelni sa podlogom. I lagani izdah, idemo prema podlozi, pratimo tijelo dahom i mekan udah, leđa gore. Probajmo odvojiti koljena od podloge, pas sa glavom prema gore. I lagani izdah na čitava stopala. Dobro se protegnimo, osjećamo kralježnicu. Mekano se spustimo na koljena i lagano idemo u sljedeći položaj. Ispružimo svoje noge. Zategnimo stopala, znači potpuno su aktivna. U položaju štapala, ravnih leđa. Opustimo ruke i lagani udah. Rukama idemo visoko gore. Ulazimo u položaj glave prema koljenu, mekani izdah, najprije trupom naprijed, dok osjećamo da su leđa aktivne, da se ne savijaju. Pazimo da ruke ne padaju. Onda uz izdah idemo u opušteno, opustimo ruke, trup, vrati glavu. Osjećamo stražni dio tijela. Lagani udah, vrati glava gore, slobodno oslobodimo stopala, oslonimo se na dlanove i vraćamo uspravan trup. A onda radimo balans sa prednjom stranom tijela, probat ćemo istegnuti prednji dio, tendencija stopala okrenutih na van, dlanovi iza našega trupa, malo ispod tijela da ne pate ramena. Trup pod 45 stupnjeva i lagani udah, podižemo sjedan dio, oslanjamo se na vanjski dio stopala i dlanove, guramo zdjelicu gore i pogled ravno gore. Potpuno osjećamo tijelo i mekani udah, brada na grudni koš. Oslonimo se na pete i mekano uz izdah vraćamo tijelo. Sjedali dio na podlogu, položaj štapa. Potpuno opustimo. A onda ulazimo u laganu bočnu rotaciju.
Stavimo lijevu nogu u koljenu. Mekano prebacimo koljeno preko desne. Sjedali dio čvrsto na podlozi. I lagano idemo u bočnu rotaciju u lijevu stranu. Desna ruka preko naše noge. Lijeva ruka iza trupa. I lagano uz izdah rotiramo tijelo bočno u lijevu stranu. Dišemo u položaju, potpuno svjesni trbušne šupljine. I lagani izdah, vraćamo vrat i glavu u centar. I polako vraćamo čitav trup najprije do centra. A onda polako lijevo stopalo položimo s unutarnje strane naše desne noge, znači uz preponu, ruke uz tijelo i mekani udah, idemo gore. I polako uz izdah, u pretklon na desnu nogu, opustimo ruke, vrat i glavu. Potpuno opustimo trup. I mekani udah, vrati glava gore, polako se oslanjamo na dlanove i podižemo uspravno tijelo. Ispružimo svoju lijevu nogu, osjećamo centar i radimo položaje na drugu stranu, znači najprije bočna rotacija. Savimo desnu nogu u koljenu, prebacimo stopalo preko lijeve noge. I polako lijeva ruka preko naše noge, desna iza trupa što bliže sjedalnom dijelu i lagano se uz izdah rotiramo bočno u lijevu stranu. Osjećamo kralježnicu, lagani pritisak trbušne šupljine u našu nogu. I mekani izdah, vraćamo vrat i glavu u centar. Polako vratimo čitav trup. Osjetimo uspravnost kralježnice. A onda desno stopalo položimo uz lijevu preponu. I lagani udah, ruke visoko gore. I izdah, mekano pretklon, opustimo trup. Vrati glavu. Potpuno oslobađamo napetost iz stražnjeg dijela tijela. Opustimo skroz trup. I lagani udah, vrati glava gore. Slobodno se oslonimo na dlanove. I vratimo potpuno uspravno tijelo. Ispružimo svoje noge. Spremni, idemo lagano na leđa. Polako spuštamo tijelo na leđa, na prostirku. Možemo zagrliti noge na grudni koš. Osjećamo tijelo na podlozi. I najprije ćemo raditi jednostavnu bočnu rotaciju. Isprepletene prste na rukama položimo ispod naše glave. Laktovi na podlogu. Polako uz izdah s obje noge idemo bočno u lijevu stranu, skroz do podloge. Opustimo koljena, stopala. Potpuno osjećamo svoje disanje i svoje tijelo. Mekani udah, vraćamo noge i trup u centar. Pa uz izdah idemo bočno u desno. Ponovo potpuno opustimo koljena, stopala, dah. Osjećamo
opuštene baze kralježnice, otvaranje grudnog koša, ramenog pojasa. I mekan udah, vraćamo noge i trup u centar. Oslobodimo svoje ruke, zagrljamo koljena na grudni koš, pa polako radimo početni položaj mosta. Obuhvatimo gležnjeve, spustimo stopala što bliže uz naš sjedalni dio, oslobodimo dlanove i lagano uz udah podižemo sjedalni dio, zdjelicu, ruke isprepletenih prstiju ispod baze kralježnice, skroz lopatice jedna prema drugoj, ne mičemo vrati glavu i zdjelica što više gore. Promatramo svoj trbuh dok dišemo. Osjećamo snagu u leđima, u rukama, u nogama. I polako uz izdah izlazimo iz položaja, lagano vraćamo sjedalni dio i leđa, izvucimo ruke i lopatice, zagrlimo noge na grudni koš, oslobodimo bazu kičme. Ako nam paše, lagano se ljuljamo lijevo-desno da bismo što bolje opustili i osvijestili kralježnicu. A onda umirimo tijelo, spremamo se za inverzije. Inverzni položaj ne rade se u dane menstrualnog ciklusa, znači preskačemo inverzije ako ne možemo raditi. Dlanovi uz naše tijelo i mekani udah, noge na 90 stupnjeva. Znači, ovo je krajnji položaj za one koji su u menstrualnom ciklusu, koji imaju veće povrede kralježnice, pogotovo vratnog dijela. I lagano se spremamo za svijeću. Oslonimo se na dlanove. Polako savijamo u kralježnici, lopatice što bliže jedna drugoj, ruke što bliže lopaticama i spružimo tijelo u zraku. Osjećamo cirkulaciju u našim nogama. Položaj držimo koliko nam je zgodno, koliko osjećamo da je dobro, onda ulazimo u plug. Noge preko glave. I kad osjetimo da nam je dosta, lagano izlazimo iz položaja, znači spuštamo kralježak po kralježak, ne odižemo vrat, glavu, ramena od podloge. Noge su najprije na 90 stupnjeva, dozvolimo unutarnjim organima da se vrate na mjesto. A onda lagano uz izdah vraćamo i svoje noge potpuno do ležećeg položaja. Okrenimo dlanove prema gore. Osjetimo tijelo. I prije relaksacije još radimo položaj ribe, dakle balans u našem tijelu, pogotovo u vratu. Dlanove smjestimo ispod sjedalnog dijela, laktove podvucimo što više pod tijelo i polako uz izdah oslanjamo se na dlanove, laktove i iza na tijeme. Oči otvorene, potpuno smo otvoreni u prednjem dijelu tijela, jačamo svoj vrat, prokrvljenost grudnog koša, djelujemo na respiratorni sustav. I lagano uz izdah vraćamo tijelo na podlogu, oslobodimo svoje ruke i lagano se spremamo za relaksaciju.
Potpuno opušteno tijelo na prostir C. Lagano razmaknutih nogu, malo udaljenih ruku od tijela, potpuno ispruženog vrata. Predajmo se osjećaju relaksacije. Najprije osvijestimo svoj dah i dozvolimo mu potpuno prirodan ritam. Svjesni svakog udaha i svakog izdaha. A onda osjetimo čitavo tijelo. I probajmo ga potpuno opustiti. Krenimo od svojih stopala. Preko gležnjeva. Mm-hmm.